Evo nas rođeni moji u novom videju Q&A. Prije samog početka videa želim vam se zahvaliti svima. Skupljeni su novci za malog luku i ide se na operaciju. Jednostavno pokazali smo još jednom da smo ljudi velikog srca, da mislimo na druge i da smo tu kad je najteže. To je to. Pa da krenemo sa pitanjima. Ima ih negdje 28 i jedno na mailu čak. Ajde da krenemo sa prvim. Bili jamko koji je postavio dosta pitanja i zapamtio sam ga iz ovoga zadnjeg uh, videa gdje smo trebali pomagati Luki malome gdje je napisao da je on zapravo još uvijek tinejđer tako da nema novaca ali da su SMS donacije da bi dao sve što ima. Postaćiš jedan veliki čovjek, to sam ti već napisao. Moram se malo raščepiti na ovoj fotelji da mi bude ugodnije. Ajde da krenemo sa pitanjima. Kaže, rođo moj, znav znaš Čirilicu? Ovako, znači ja sam dijete nakon rata koje je krenulo u školu, tako da Čirilica se nije učila u Hrvatskoj, nisam imao priliku nigdje učiti jednostavno sam nisam imao niti volje i mislim da mi za život nije neophodna. Tako da jednostavno ne znam čirilično pismo i ne znam čirilicu. Veliki pozdrav za tebe. Drugo pitanje, Vedran Bađun, moj prijatelj Bađunko, kaže, podržavam pitanje za tebe rođeni kulen ili pršut. Jedno zanimljivo pitanje. Pošto se ja slavonac svi misle sad, e, živi za kule, pršu, čvarke, ovo ono. Međutim, zadnjih 4, pet, možda i više godina, ja slabo ili nikako čak jedem svinjetinu. Što se po meni naravno ne bi reklo, ali jednostavno mi ne odgovara. Ne zbog toga što ja nju ne volim ili nešto, nego jednostavno mi se nametnulo tako da... Da mi ne odgovara, iz nekog razloga mi ne odgovara i Jednostavno sam prestao jesti ili izbjegavam. Nije mi baš nešto do toga. Ako već moram birati između kulena i pršuta, onda bi radio odabro kulen, jer pršut nisam nikad ni volio, jer jednostavno pršut je tako jelo koji, možemo reći, janjetina. Il ga voliš, ili ga ne voliš. Jednostavno ne, ne paše mi taj šmek i to je to. Ajmo dalje. Get up, stand up, pita. Kaže da ne zaboravim, ima više pitanja. To će biti drugo. Kaže da ne zaboravim, kada krećete sa ženinim kanalom, jer sa takvom vrstom kanala i njezinim talentom za jako kratko vrijeme bi uspjeli čak i da živite od samog rada na YouTube. Ovako, u velikoj smo gužvi sa vremenom. To je, to je jedna jedina istina. Tako da, kroz neko dogledno vrijeme, planiramo krenuti sa ženinim YouTube kanalom. Mislim da... Od toga čak i da ne bude neke zarade, da ne bude bilo čega što čisto sumnjam u to i dobro si to primijetio, želio bi nekako na, na neki način da u budućnosti, ako bude ovoga YouTube-a i bilo čega, kroz par godina da ti videi budu tu i da to bude podsjetnik na neke njene radove, da jednostavno to ostane tu za nju, privatno ako nikako drugčije. Odmah da vas pozovem, znači, pretplatite se na YouTube kanal Katie Cooks. Ima samo dva videa, neka koja smo radili onako ofrlje ali bit će također. Zapratite na Facebook stranici Katie Cooks, tamo možete vidjeti sve njezine radove koji su jako, jako dobri. Lovra, četvrto. Da se možeš vratiti tu nazad, da li bi se preselio u Njemačku? Ne, ne bi. Jedan jako iskren odgovor gdje ne govorim ništa protiv Njemačke, ne govorim ništa protiv uh, svog trenutnog života i stanja, nego jednostavno ne bi. Zato što smatram da postoji puno, puno kvalitetnijih zemalja, puno kvalitetnijih opcija gdje se omjer uloženog i dobivenog komparira nekako drugačije. Dok je u Njemačkoj recimo omjer uloženog i dobivenog na nekoj margini što se meni ne sviđa i što mi nije drago. Ne sviđa mi se njihov način života. Ne sviđa mi se država kao država. I to je u biti to. Ne bi. Al' ko sam ja tu sada govorim? Ja sam jedna obična jedinka koja samo tako razmišlja. I to je to. Jednostavno smatram da bi trebalo pokušati. Možda Amerika, Kanada, Australija. Nigdje nije lako da se razumijemo, ali smatramo da ima puno kvalitetnijih i boljih opcija i u samoj Europi od Njemačke, a kamoli čitav svijet. Međutim, onda je bilo tako vrijeme da su papiri bili otvoreni, ajde recimo, otvorilo se radna, radna mjesta i moglo se ići bez papira u Njemačku i mi smo svi letili u Njemačku. Na kraju krajeva dobro je to ispalo i završilo, međutim, da sam znao ono što znam danas, Njemačka definitivno ne bi bila moj izbor nikada i nikako. Idemo dalje. Made in Jugoslavija pita. Da li Nemci brinu o čistoći Dunava? Pa ono koliko ja mogu vidjeti, Dunav je prljav. Dunav je prljav iz razloga što je Dunav plovan, što po Dunavu ima jako puno brodova, što ti sami brodovi za sobom dovlače i smeće i sve ostalo što dižu onaj mulj. E, Jel brinu oni o tome? Vjerujem da imaju nekakve posebne službe koje se brinu o zagađenju Dunava i o njegovoj samoj čistoći. Međutim, to nije lak posao. Vjerujem da je možda u boljem stanju nego Dunav kod nas, ali uglavnom Dunav je velika rijeka i to je to. Ali brinu. U globalu brinu, sigurno. Još jedno pitanje. Mladen Jugoslavija kaže... Uh, iz tvoje perspektive, koje su prednosti života na Balkanu u odnosu na bajni zapad? Jedno pitanje o kojem sam planirao raditi video. I napravit ću video, nema veze, odgovorit ću na ovo, ali napravit ću video sa jednim detaljnijim opisom. Prednosti života na Balkanu. Prednosti života na, Balkan, života na Balkanu po meni su jednostavno ta jednostavnost života život je jednostavniji, život je e, ukusniji, sa više, sa više začina, sa više svega onoga što bi zapravo činilo taj život. Dok na zapadu manje više se dosta toga temelje samo na poslu, samo na... Dosta toga je vezano uz rad, dosta toga je vezano uz posao, malo, malo zapravo život ima veze sa životom. Što u jednu ruku tražili smo sami, šta smo tražili, to smo dobili. Većina leti za parama. Eto. Na kraju krajeva život se manje više svodi, kako bi rekao moj kompa Bađun, na Babilon. Tako da što smo tražili, to smo dobili. Dalje, Robus Plastik. Pita zašto u videima nemaš goste, obične ljude koji će ispričati neku interesantnu priču iz njihovog života i rada u zapadnim zemljama. U prvi godinu dana tu bude svačega. Prva stvar, kroz našu kuću je procirkuliralo, ja mislim, više nego na nekim kolodvorima. Od tih svih ljudi koji su procirkulirali kroz, kroz kuću i kroz naše živote, jako malo je njih zapravo ostalo i jako malo je oni bitni kojima možeš danas, sutra se obratiti, koji se mogu tebi obratiti, s kojima možeš zapravo popiti kao. Većinom ljudi imaju neke svoje maštarije i neke svoje ciljeve s kojima se ja ne slažem i koji jednostavno meni drže vodu. Tako da, da budem iskren, ne volim baš previše pričati sa ljudima o njiho njihovim intimnim stvarima, ne volim pričati baš previše sa ljudima o njihovim planovima, o njihovim željama i uspjesima, zato što to uvijek na kraju završi na nekom dijelu razgovora koji ne vodi nikuda. Druga stvar, Nemam jednostavno mjesto za napraviti neki svoj studio ili nešto tako gdje bi, gdje bi ja zapravo nekog ugošćavao. Treća stvar, ne želim pilat ljude i ispitavat hoćeš doći, nemam vremena jednostavno se uklapat sa drugima i jednostavno ne vidim u tome neko svoje zadovoljstvo, a sve u čem ja ne vidim zadovoljstvo jednostavno ne želim to raditi. Nadam se da je odgovor bio dobar. Igor Vres. Još jedno pitanje. Za... Slično kao i ovaj. prošlo. Kaže zašto nemaš hostese i studio pa da one okolo šeću i kuvaju kave. Mislim, nemam ti odgovor na ovo jer jednostavno nisam čovjek od hostesa i šetanja i prešetavanja pored kamera. Kaže Klimun, Brate, imaš 100 dinara, to je... Kale, jel je? je? <laughs> imam, imam 100 dinara, dođi, dobiješ 100 dinara, dam ti 200 ako dođeš. MD. Pita, kaže, kako se deca uklopila u Njemačkoj? Da li je bilo poteškoća prilikom prelazka, prelaza iz Hrvatske u Njemačku? Koje su razlike između osnovnog obrazovanja u Njemačkoj i Hrvatskoj? Puno pitanja, ovaj video će se razdužiti ko kobasica. Kaže kako su mi se djeca uklopila u Njemačkoj. Znači, kćer ona je rođena u Njemačkoj u Minhenu. Mali on je došao tu sa tri godine. Jednostavno nije još ni konto ni kužio ništa. On se iz toga doba čak ničega ni ne sjeća. Ne sjeća se ni kad mu se seka rodila, ni kad smo išli po nju u rodilište. Tako da jednostavno to je prošlo bez ikakvih poteškoća. Kao i u većini kad ljudi dođu sa malom djecom a ako su što su djeca starija problemi su sve veći normalno drugo da li je bilo poteškoća prilizo, prilikom prelaza iz hrvatske u njemačku nije bilo nikakvih poteškoća i zadnje kaže koje su razlike između osnovnog obrazovanja u njemačkoj i hrvatskoj e, što se tiče školskog obrazovnog sustava ima puno prednosti Njemačkoj. zato što ako koliko sam primijetio ako oni shvate na da djete tu nešto ide, oni ga guraju u tom smjeru. Dok sa druge strane, recimo, kod nas u osnovnom obrazovanju se puno više uči, puno više se stavljaju neke stvari iz zemljopisa, iz povijesti. Sad to se čini da to ne treba i sve. Međutim, čini mi se da naša djeca iz osnovnog obrazovanja i njihova djeca iz obroznog, osnovnog obrazovanja izlaze potpuno različita. Naša djeca su naprednija, naša djeca više znaju na kraju krajeva to se odrazuje, odrazi kasnije kao odrasli ljudi, gdje mi dosta toga više znamo. Recimo, na prošlom poslu me iznenadio čovjek koji nije znao šta je Sahara. Jednostavno, šokiraju te takve neke stvari da oni to ne znaju. Međutim, oni se baziraju manje više na tu njemačku povijest, njemačku, njemački zemljopis matematika normalno, jezik i njih brine, eto, Amerika, oni dosta u Americi uče. Dok se kod nas puno više bazira na globalno, globalno stanje. 12. pitanje, gašeni kreć 2. Dobar nik čovječe. Kaže, poštovanje zubara u Njemačkoj je tvoje iskustvo. E, baš ovih dana šetam kod zubara, imam problema sa zubima. Uh, mi osobno imamo zubara koji vodi brigu o školskoj djeci znači kod njega idu djeca u prvom razredu osnovne škole da se upoznaju sa zubarom znaš da vide kako to ide samim tim to je jedan od najboljih zubara u okolici zubar fenomenalan perfektan znači prošle godine sam vadio umnjake koje me u hrvatskoj nisu mogli izvaditi bez operacije Čovjek jedan umnjak izvadio za 20 sekundi, drugi za 30. Jednostavno, bez ikakve boli, sa najobičnije, najjednostavnije je izvadio čovjek zube. Znači, prošao sam ovako, fenomenalno. Također, ovo sve ostalo što mi radi, prezadovoljan. Pitanje Vilko Bili. Kaže, rođo kaj misliš o bađunu? Jel teško bit poznata osoba, zašto si pomogao Damiru Regoću, a prozvao te? Ovako i sami znate da ne volim baš pričati o drugima, međutim Q&A. Pa da počnemo. Rođo, kaj misliš o Bađunu? Znači, Bađuna pratim njegov rad od kad je počeli su izlaziti njegovi nekakvi intervjui na internetu, pa radionice, pa YouTube kanal kad je počeo. Jednostavno, njegov rad mi se sviđa. Sviđa mi se njegov stil života. Možda se većina nas ne bi uklopila u taj stil života, ali jednostavno život nas je odneo u nekim drugim vodama. Međutim, s njim se i čujem privatno i jedan, mogu reći, jednostavan i otvoren čovjek koji će reći u onom trenu šta misli i koji će ti dati do znanja da i on tu postoji, da i on u tome razgovoru osoba ravnopravna tebi. Jednostavno, niti je iznad, niti je ispod. Pokušava biti normalan, prizeman čovjek. Ja ga izrazito poštujem, njegov način života, njegov odabir i želim mu što više uspjeha da ga još dugo gledamo na youtube -u. Je li teško biti poznata osoba? Mislim, ne smatram se poznatom osobom, to je... Danas svako može biti poznat putem ovako youtube ili Facebooka ili nemam pojma čega, tako da ne znam je li teško biti poznata osoba, nije ni bitno. I zadnje, zašto si pomogao Damiru Regoću, a prozvao te? Znači, Damir Regoć kad je napravio video u kojem je on mene isprozivao, gdje, gdje je on rekao neke stvari koje čovjek jednostavno misli, tako, nisam, nisam od onih ljudi koji će zapamtiti tako nešto, kojem će nešto tako zasmetati. Čak je on u tom videu rekao neke stvari koje su i dobre s kojima bi se ja mogao i složiti. Tako da nakon toga se desilo njemu šta se desilo, nažalost ili na sreću. Ja smatram da je na sreću ako je bila takva situacija. Tako da ušli smo u kontakt neki, sad je sam ja njemu pomogao ili ne, ja ne smatram da sam ja njemu pomogao nešto ako sam ja pozvao ljude da ga zaprate na YouTube preko svog kanala koji je u ono vrijeme imao možda nekih 17.000 ljudi, gdje je on dobio možda nekih par sto subscribera, ja ne smatram da je to neka velika pomoć. Tako da meni je drago nakon svega što smo mi ostali u kontaktu, što se mi redovno čujemo preko, preko Facebooka i nadam se jednog dana i da se upoznamo. Jednostavno smatram da je jedan čovjek koji je dosta zanimljiv, dosta šarolikih pogleda na svijet, gdje gura neku svoju priču koja je nekom bez veze, nekom fora. Ima puno stvari u kojima se ja s njim složim, ima puno stvari u kojima se ja s njim ne složim, međutim, to je čar života i to je čar zapravo tog nekog uzajavnog poštovanja. Tako da mislim da sam dovoljno objasnio. Idemo dalje. Kidam papire iz bilježnice. Aleksa Suvotić pita. Kaže, rođe, da li planiraš ikada da se vrati u domovinu? Planiram, definitivno planiram. Hoće to biti u skoroj budućnosti, što bi ja volio da se nešto izrodi, da, da se nešto promijeni i trlja jednostavno da ja na to gledam, da odem tamo gdje mi je ostalo srce. Sad to zvuči glupo i to zvuči onako... Ali jednostavno ja to tako smatram. Ako nikako drugčije, jednog dana hoću, ako Bog da penzije ili nečega onda oćemo. Vilijanko opet pita. <kuh> Dugo je ovo, brate mili. Gemišt ili piva? Ovo skoro me pita kako lako, kako lako je fenomenalan kanal. E, ni jedno ni drugo. Znači, ne pijem. Jednostavno, ja sam možda prošle godine, u stvari da kažem, u zadnjih pet godina, ako sam možda popio deset piva, gemišt, ako sam popio dva u životu, ne pijem. Opet Vilijanko, da li bi se vratio u Hrvatsku da se vrati u Jugoslavija ili planiraš kupiš šporeti za svoju djecu da se griju noge? Ovako, da li bi se vratio u Hrvatsku da se vrati u Jugoslavija? E, ne daj Bože da se vrati u Jugoslaviju. Jer jednostavno, mi nismo narodi koji trebamo živjeti skupa. Mi smo narodi koji trebamo živjeti odvojeno i koji jednostavno trebamo osjetit da smo glupi. I to je to. Jer jednostavno mi smo nekako navikli da, da nas guze. I nekako nam je to fora super. Proširuju nam ne samo vidike nego i analni otvor. Tako da ono što se jednom uništilo kroz sve ono krvavo što se dogodilo ne treba ustrajati na tom da se bilo šta vraća. Samim tim sam i protiv onoga ujedinjenja lige koje je bilo recimo nogometne. To su žive gluposti. Jednostavno to su sada države same za sebe koje trebaju na svoj način funkcionirati. Vadit se iz govana u kojoj su se ukopale. Ne treba se vraćati nikakaj Jugoslavija i u nekom paralelnom svemiru da se slučajno ponovo vrati Jugoslavija. Ja prvi bio taj koji se ne bi vratio tamo zato što bi to bila zemlja u kojoj se ne bi moglo živiti i jednostavno to ne bi bilo normalno. Drugo pitanje, ali planiraš kupiti šporet za svoju djecu da se griju noge? Da se osvrnem na taj zadnji video gdje je otišlo dosta ljudi sa kanala, nakon tog videa uh, otišli su ljudi koji zapravo nisu shvatili poruku toga videa. To je jedan ovako komičan video, ali možda sa jednom najjačom porukom, zapravo koju sam dosad poslao u svojim videima. Tako da, u prenesenom smislu. Da, planiram i svojoj djeci kupiti špore da se griju noge. Da ne zaborave ko su, odakle su, šta su. Jednostavno da budu prizemni ljudi i da budu ono što su zapravo... Da prihvate te neke životne vrijednosti koje, koje nikako se ne smiju odbaciti zbog nikakih brendova, zbog nikakih auta, zbog nikakih novaca. Jednostavno trebaš znati ko si, šta si i odakle si. To je zapravo bila i pouka tog videa. Filip pita, kolika je zagađenost tamo i kako regulišu to? Kod nas čas malo pa najzagađeniji grad i niko ništa ne poduzima. Ovako, ja, ja bih se na to osvrnio malo. Dok sam pisao ova pitanja, sam čak razmišljao o ovome. Uvijek se spominju gradovi u nekim državama koje jednostavno nemaju uh, snage da se bore protiv tih njihovih... Uh, odabira. Zašto to govorim? Naravno da su neki gradovi zagađeniji koji su siromašniji. To je naravno. To je, to, je, to je normalna stvar. Ali isto tako ne možete reći da recimo jedan grad kao što je Minhen, jedan grad kao što je Frankfurt koji imaju nevjerojatnu nevjerovatnu industriju koji, koji jednostavno zagađuju u nemoguće. Ne možete reći jednostavno da oni nisu zagađeni i da se po tom pitanju nešto poduzima. Ne, nego jednostavno o njima se ne govori. O njima se ne govori zato što su oni moćni, što o njima ne treba govoriti. O svim tim moćnima se ne treba govoriti. U bilo čemu negativno. Zašto bi govorio da je jedan Minhen i jedan Frankfurt zagađen, kad jednostavnije možeš reći da je zagađeno jedno Sarajevo, koje nema nikakvu industriju, nekakvu pretjeranu, koje je jednostavno tako kako je, siromašno, koje je Zapad na kraju krajeva i osiromašio. I zašto ne bi onda srali po slabijem? Zašto ne bi srali po nekim indijskim gradovima? Zašto bi, zašto bi uvijek govorili da, da su ti moćni gradovi, Minhen i Frankfurt i naravno pola moćne Europe, zašto o njima govoriti da su oni zagađeni? Kad to ne treba se čuti, to ne treba znati, to ljudi ne moraju znati. Neka dolaze tu, neka rade, a pričat ćemo da tamo negdje, neki siromašni gradovi su katastrofa i da ne valjaju. To ljudi puše, to narod puši, to prolazi i jednostavno u takom svijetu živimo i to je to. Idemo dalje. Houstonka, ona je uvijek u komentarima, veliki pozdrav za Houstonku. Kaže šta bi uradio sa svojim životom kad bi dobio na lutriji? Na koji način bi ga mijenjao i da li bi se ti promijenio? Znači kad bi dobio na lutriji definitivno bi promijenio svoj život. I svako ko kaže da se ne bi promijenio taj priča ili peta gluposti. Znači, stvari u tome, hoćeš se promijeniti na bolje ili na gore. Većina ljudi se promijeni na gore, ja ne mogu garantirati kako bi se ja promijenio, međutim, imam neki uh, psihološki kotačić koji mi se vrti u tome smjeru da volim pomagati drugima, da volim davati, da volim uh, uživat uživati u tom nekom životu. I mislim da, mislim da bi u tom smjeru išao. Mislim da bi svoj način života i svoj život promijenio na bolje. Način života, kad ti imaš novac, kad ti imaš jednostavno uh, dovoljno da ne moraš se ustajati na posao, da ne moraš ići radi za nikoga, da ne moraš, uh, kako bi to mi rekli, popularno robovat nekome, jednostavno ti sa svojim možeš životom činiti šta te volja. Tako da mislim da je samo to u današnjem svijetu kakav je dovoljno da u jednu ruku budete sretni. Sad kaže novac te ne čini sretnim. Naravno da te novac ne čini sretnim, ali novac je sredstvo preko kojega možeš doći do jednog dijela sreće. Za sebe, za svoju obitelj, za svoje bližnje, za ljude kojima možeš pomoći. Jer ako tako živo živiš i ako te to usrećuje, mislim da novac nije loša stvar. Mislim da bi onda svakome dobro došao. Bane Smiljanić pita kad postaješ medicinski brat ili si odustao od toga? Znači kad sam se upisao, u stvari ne upisao, nego sam išao pitat u devetom mjesecu, bilo je prekasno. Sad sam u nekoj drugoj priči, međutim do sedmog mjeseca na godinu ćemo odlučiti šta hoću ići ili neću, ali to mi se možda veže za neke planove koje planiram u Hrvatskoj raditi, to je o tom potom i to je pitanje veliko. Aleksandar pita kako si rođeni. Prijatelj moj, hvala ti na pitanju, jako sam dobro i trenutno sam zadovoljan sa svojom životnom situacijom i nadam se da će tako ostati. Vesna D pita šta je bos pozitivaca, šta je bos negativac iz tvog ugla? Imajući u vidu da i taj boss referiše nekom svom bosu. Znači šta je šef pozitivac, a šta je šef negativac. Šef pozitivac. Šef pozitivac je čovjek koji će uvijek stati za svog radnika. Koji će tom svom nadređenom reći neku dobru riječ u korist svojih radnika. Koji će stati za njih ako oni traže veću plaću, ako oni traže bolje radne uvjete, ako jednostavno traže stvari koje zaslužuju. Šef pozitivac je također i onaj koji će reći kad je dosta. Šef pozitivac je onaj koji će se rješavati loših ljudi, a dobre nagrađivati. Šef pozitivac je također onaj koji će vas ne gledat s visoka ili da se, da se izravna sa radnikom nego jednostavno da bude malo malo otmjeniji malo otvoreniji malo malo da pokaže da je šef ali da ne bude bahat da ne bude svisoka sve je to šef pozitivac šef negativac je sve kontra toga šef negativac je onaj koji se svom nadređenom uvlači u guzicu na uštrb radnika koji jednostavno ne poštuje radnika, koji ga gleda s visoka i kojim je radnik samo zamjenjuju broj. Što je u današnjem svijetu 99% šefova, tako nažalost. To je to. Uh, Simply the Best, ovo je najveće pitanje koje sam dobio i mogu reći da je jedno pitanje koje mi se ne sviđa čak. Možda će ovo doći do odlaska Simply the Besta sa kanala, ali... <kuh> Nije to toliko nebitno. Kaže još jedno pitanje, ili možda dva. Zašto ne želiš u suradnju sa drugim youtuberima, jer mislim da imaš veliki potencijal gdje bi za kratko vrijeme mogao biti jako visoko. Čak se usudim reći da nitko na Balkanu ne može 15 minuta pričat bez sjeckanja kao ti. To je talent. Na prvi dio pitanja želim odgovorit uh, da mi je drago što nešto tako prepoznaješ u meni, taj potencijal i jednostavno ne smatram to nekim talentom to je doza nekog, neke komunikacije dosta toga sam pročitao u životu dosta toga učim učim svaki dan iz dana u dan volim čitat volim gledat volim promatrat volim jednostavno da se u svakoj situaciji nađem da imam nešto o tome reći to je vježba to nije talent znači to je vježba Jednostavno, ne može biti talent da neko može 15 ili 20 minuta pričati bez, pri, bez prestanka. Naravno, možda jedna vrsta talenta je, ali možeš ti imati talent koliki hoćeš ako ga ne nadograđuješ. Ako ga ne nadograđuješ i ako ne učiš iz dana u dan, ti jednostavno propadaš. E, drugo, drugi dio pitanja. Jel misliš da ti ide u prilog javno druženje sa ljudima poput Lenarta, Regoća, Bađuna, Nikolića i Jemkure, koji nikada neće imati tvoj nivo i snagu izražavanja? Bez uvreda za sve njih, ali mislim da se trebaš okrenuti nekim jačim youtuberima, jer definitivno te vidim negdje visoka među najvećim youtuberima Balkana. Ovaj dio pitanja se meni ne sviđa. Ovaj dio pitanja je čak dio pitanja koji mene vrijeđa. Koji jednostavno stavlja integritet tih ljudi na neko mjesto koje oni ne zaslužuju, na neko mjesto koje uh, ja ne smatram dobro za njih. Zašto se ja javno družim? Od njih svi ja sam upoznao jedino Nikolića privatno. Uh, meni je jako žao što Andrej više ne snima, ja se nadam da će se vratit. Uh, imali smo nekih razmirica mojom greškom uh, i to mislim da je ispravljeno. Međutim, Zašto se ja javno družim sa ljudima poput Lenort, Lenarta Regoća, Bađuna Nikolića i Emkure, koji nikad neće imati tvoj nivo i snagu izražavanja, smatram da je to najveća glupost koju sam pročitao u zadnjih, ne u zadnjih, nego u životu. Jednostavno ovo je pitanje koje vrijeđa njih i koji samim tim vrijeđa mene. Jel jedan Lenard koji je pomogao masu ljudi, to sad nije ni bitno. Jedan Lenard koji uživa u tome što radi, čovjek koji brine o svojoj porodi, čovjek koji je prošao jako puno u životu. Jedan, jedan Damir Regoć koji vam je kroz njegova videa ako ih gledate objasnio kako je rano ostao bez majke, kako je zapravo brinuo i o bratu i o ocu koji je prošao u životu dosta toga koje što nije valjalo i što nije bilo u redu. Jedan čovjek koji se po njem vidi da je jako puno pročito u životu i jako puno učio i jako puno radio na sebi. Da, dalje krenemo sa Bađunom koji već sam govorio u prvom dijelu. U njemu u prvom pitanju čovjek čiji lik i dijelo mislim da jako jako malo ljudi može osporiti i koji ima za šta pokazati ne samo našem dijelu svijeta nego mislim svijetu da ima šta pokazati. Jedan Andrej Nikolić koji je velik čovjek i njegova porodica koju sam upoznao, koja je jedna krasna porodica i divni ljudi. Jedan čovjek koji je također prošao Europu uzduž i popreko, koji se borio za svoj kruh kako zna i umije. I Emkura koji je sa mislim 13 ili 14 godina iz Bosne otišao u Ameriku, koji je uspio u životu, koji radi, ja bi to nazvao, filmove, koji je jedan jako, zanimljiv čovjek i jedan izuzetan borac koji možete vidjeti kroz njegove klipove. Ti kažeš za te ljude da on neće nikad imat moj nivo i snagu izražavanja. Prijatelju, jako puno griješiš. Znači meni YouTube kao YouTube neće određivati s kim ću ja biti u kontaktu, s kim ja neću biti u kontaktu. YouTube je jedan način izražavanja za sve nas koji može biti jedno odlično iskustvo koji može biti mačeha ili nešto tako. U ovom slučaju ja smatram da je za tebe YouTube mačeha. Zato što ti samim ovim što govoriš ove ljude postavljaš ispod nekoga koga također ne poznaš. Ti mene ne poznaš. Međutim samim tim što ti mene ne poznaš ti si ove ostale ljude koje također ne poznaš stavio ispod mene. Zbog čega? Zašto? Jednostavno ja ne znam na koji način da odgovorim na ovo pitanje. Ja ove ljude poštujem iznimno, sa svima, od njih, sa svima njima se čujem, čak mogu reći redovno da se čujem i jako mi je drago kad se s njima čujem. U sve jednom komunikaciji s njima nisam u niti jednom trenutku niti primijetio, niti pomislio da su ti ljudi ispod mene da su ti ljudi glupi, da su ti ljudi nevažni i nebitni. Kroz njihova videa također se to ne da naslutiti, međutim, veliki je problem što ovaki ljudi kao Simply the Best jednostavno tako smatraju. Samim tim što ti mene možda veličaš među njima, meni to ne, meni to, uh, ne paše i ne odgovara. Jednostavno ne želim uh, nekoga stavljati ispod sebe. Pogotovo ove ljude koje si ti nabrojao, koji ja im mogu reći da ih smatram jednom vrstom prijatelja, nadam se jednog dana upoznat i ne želim, ne želim uopće ovako nećem raspravljati. To je krajnje jadno. Drugi dio pitanja, e, mislim da se trebaš okrenuti nekim jačim youtuberima jer definitivno vidim te negdje, e, mislim, Uh, glupo živa, ja se ne okrećem ljudima zbog YouTube-a, ja se ne okrećem ljudima zbog uh, pretplatnika, zbog toga ko ima više pregleda na YouTube-u, ko više zarađuje na YouTube-u, ko... Jednostavno ja želim biti okružen ljudima koji meni odgovaraju i koji su ljudi. Koji... Koji su ljudi, da. To je to. To je odgovor na tvoje pitanje. Aleksandar Vesković, sljedeće pitanje, ili Vešković, jel misliš da si težak čovjek, ne fizički naravno, e, nisam težak čovjek, nisam težak čovjek, definitivno, jel e, dosta puta ako vidim da neko hoće konflikt, ako neko hoće e, pametovanja, ako neko hoće mudrovanje, povučem se jednostavno, jel vidim da nema smisla i da to neće dovesti nikuda, nego ću jednostavno izgubiti možda sat vremena života prepucavanja s nekim. Tako da, bolje ću se povući. Naravno, u svojim nekim stavovima ustrajem, međutim, to dokažem argumentima, zato što za stavove trebaš imati argumente. Nadam se da je odgovor bio dobar. Uh, get up, stand up. Pita, šta misliš općenito o balkanskoj YouTube sceni? Baka prase, čoda, emkura, vesić, Hadžić, ono svima, jel bi voleo da može živjeti od svoga rada na YouTube? Da krenemo sa ovim zadnjim, jel bi volio da možeš živjeti od svoga rada na YouTube? Uh, mislim da bi svako to volio. Jel to je jedan posao gdje si ti zapravo slobodan da radiš sam za sebe, da jednostavno budeš više u svoju porodicu, obitelji. To se čini kao jedna dobra ideja koja je, međutim, koja je sa mojim radom na YouTube nemoguća i neizvediva, tako da o tom niti nema šta, niti ne ali bi volio, naravno da bi volio. E, šta mislim očenito u balkanskoj YouTube sceni? Baka Prase, Čoda, Emkura, Vesić, Hadžić. E, Emkuru ja prvo ne bi stavio u tu balkansku YouTube scenu, jer je on tip za sebe koji jednostavno nije vezan uz takve neke priče. Baka Prase, sad očekuje većina ljudi da ja kažem nešto loše. Međutim, ja o ljudima Pogotovo ljudima koji rade i koji bilo šta rade, ne volim govoriti loše. Baka prasa, da budemo iskreni, ja sam pogledao možda njegovih dva, tri videa u životu. To je čovjek koji ima milijun i 200, 300 tisuća ljudi, nije bitno. To je čovjek koji živi od YouTube'a i kojem ja skidam kapu, koji vjerovatno radi neka dobra djelasti. I to je u redu. One priče da Djecu kvaraju youtuberi? Ne. To nije istina. Znači i moje dijete gledaju youtubere. Međutim, uh, djecu odgajate vi. Djecu ne odgajaju youtuberi. Oni mogu vidjeti nešto na televiziji ili nešto na youtubu što će im se svidjeti, što će oni ponavljat Međutim, vi ste ti koji trebate utjecat na njih i reći im šta valja, šta ne valja. Choda, čoda, uh, ja se izvinjavam, ali ne znam ne znam ko je Čoda. Emkura rekao sam Vesić, to je čovjek, dečko, električar čini mi se. Koji je jako pristojan, kulturan i svaka čast. Hadžić Amira Hadžića sam prije pratio nešto više nego sada. Međutim svako ide svojim putem, tako i Amir je krenio nekim svojim putem koji njemu odgovara i za njegovu porodicu odgovara. vjerojatno od toga ima više financijske koristi ja to sve u svemu podržavam. To je to. Ja nemam ništa protiv tih ljudi. Jednostavno oni žive i rade svoj posao na YouTube. Opet Simply the Best pita. Da imaš tri želje koje mogu promijeniti svijet. Koje bi bile? E, tri želje koje mogu promijeniti svijet. E, nažalost, tri želje koje mogu promijeniti svijet ne postoje. Ali tri želje da mogu promijeniti svijet to bi bilo da... Jednostavno, ljudi više komuniciraju, da bude više pravde u svijetu i možda zadnje da ljudi ne lažu. Mislim da bi te tri stvari popravile kompletnu sliku svijeta. Tako da, simply the best je pitanje na mjestu dok ono prvo je bilo katastrofa. Aleksandar Jeftić, rođeni Kaš malo do Friedrichshafena, pa prijatelju moj, jer se ti probudiš ujutro pa kažeš, ej, danas idem do Regensburga, neću. Vjerovatno nikada, jer da imam vremena nekakoga, i kad imam vremena, onda gledam ko, kad smo išli ovo ljeto u Prag, na jednodnevni izlet, sad sljedeće što planiram, ako budem imao vremena, otići u Karlovi i također u, u Češku, također Češka plze mi je zanimljiv, pa planiram Amsterdam i tako neke stvari koje su jednostavno zanimljivije, dok Friedrichshafen i ostali njemački gradovi me ne interesiraju, nemoj da se neko urijedi, jednostavno tako razmišljam. Dami Regoć, <laughs> mi Regoć kaže koliko može sklekova napraviti, sve prijatelju, sve znači sklekove radim, čovječe, <laughs> sve. Karl Mustafa, Kaže, ja imam ozbiljnu temu koja mi već nekoliko mjeseci ne da mira. Uvijek se priča kruži oko koliko se u Njemačkoj može zaraditi, koliko treba za život i tako dalje. To jeste interesantno ovima koji dolaze na novo, ali mene interesuje sa koliko se novca može živjeti dole. I to bez bašće. Znači, ja se odlučim da idem dole u penziju ili prije. Koliko mi novca treba mjesečno da bi solidno živio, imam kuću, znači ne treba stan, samo režije. Znači, život u penziji dole kod nas, to bi... Recimo ako imate svoju kuću, vi i supruga otiću penziju nekako iz Njemačke, to je negdje oko možda i 1500-1600 eura penzije. To bi bio jedan novac s kojim bi mogli jako lijepo i komatno živjeti u svojoj kući. plaćat režije i mogli bi se priuštiti jako, jako puno toga da bi mogli solidno živjeti i preživjeti, mislim da bi vam trebalo nekih u svojoj kući oko 800 euro. Mislim da sve ispod toga je na tezanje. Znam da će sad ljudi reći, može se i sa manje, ljudi žive i sa manje, ljudi žive sa manje, da, ali to je sve preživljavanje. Jedan solidan život je čovjek pitao, mislim da bi mogo sa nekih 800-900 eura, dok sa mirovinama od 1500 eura, recimo, vi žena da imate, to je jedan jako, jako lijep život u svojoj kući. Zadnje pitanje u zajednici, Balkan daš kam? Pretplatite se svi na kanal Balkan daš kam da čovjek dođe do 1000 pretplatnika, trudi se. E, ovo znači ozbiljna pitanja, idu, ako je tako, onda baš ozbiljno. Kada pijemo kafu uživo, dolaziš li ikada na par dana ovamo ili ću morati ja tamo doći? Ovako sad oko Božića sam u Zagrebu, pa ko bude htjeo možemo se čuti otići popiti kavu, bit će mi drago. I to je to. Dolazim u Hrvatsku možda dva puta ili tri puta godišnje na par dana. Jednom od toga je godišnji odmor. More gdje ne želim nikog osim sebe, osim svoje žene i djece. A ovo ostalo otvoren sam za sve opcije, kao žena pred porod. Zadnje pitanje je bilo na e-mail, Marko, zaboravio sam broj 0750 ili tako nešto. E, jel vjeruješ u Boga? Jedna kompleksna tema o kojoj se može raspravljati dan i noć. E, ne vjerujem u Boga kao starca, sjedoga, koji sjedi na tronošcu ili na hoklici na oblaku i gleda nas dole i upravlja sa našim životima kao džepeto, nego vjerujem u nešto. Sad šta je to nešto? Vjerujem da nešto postoji, vjerujem da, vjerujem da nešto ima iznad nas i da nismo mi eto samo tu tako. Šta je to i u kojem obliku? Ne zamaram se s tim. Uh, jel vjerujem u crkve, religije, popove, hođe, svećenike, pape? Ne. Jednostavno to me ne interesira toliko, nemam ništa protiv ljudi koji u to sve vjeruju nemam ništa protiv ljudi koji ne vjeruju. Jednostavno svako odabire svoj način života i svoje temelje života udara i postavlja onako kako njemu odgovara i kako mu paše. Jednostavno smatram da je religija bilo koje vrste kriva za dosta zlodjela koja se u svijetu dešavaju. Jednostavno ne želim biti okrenut tome, jednostavno ne želim se zamarati sa takvim stvarima za vrijeme ovog svog života, koliko ću biti, želim se posvetiti manje više svojoj obitelji, svojoj djeci, svojoj ženi, svom životu, biti okružen dobrim ljudima, biti okružen prijateljima i biti na neki način sretan. Ne želim se zamarati sa vjerama, sa svećenicima, hođujima, hođama, popovima. Želim živjeti nekako. Pred koga ću doći, pred koga ću izaći na kraju života, pred nečije lice pravde ili ne, to je veliko pitanje i to ćemo vidjeti rođeni može živjeli veliki pozdrav